pošto je tu stradalo židova, možda bi se moglo postaviti pitanje zašto židovska zajednica nije došla uz vas danas, imate li vi nekakav dogovor sa njima i koji su vaši budući koraci sutra komemoracije u Jasenovcu? Mi vjerujemo da ni ovdje, ni u Bročicama nije dolazio niko. I da nije počela rasprava unutar nas i između nas i vlade o stanju i o statusu spomen područja Jasenovac, javne ustanove spomen područja Jasenovac i odnosu prema žrtvama u našoj javnosti i zločinu koji su počinile ustaše, pitanje je kada bismo i mi došli. To što smo došli tek sada je rezultat odsustva svijesti o tome gdje je sve Jasenovac, gdje su njegove granice i gdje su sve bile logorska područja. Činjenice da ti dijelovi nisu održavani, da nisu obilježeni kao dio Jasenovačkog logorskog kompleksa i da nisu tretirani kao dio baštine sve do nedavno dok unutar naših institucija i vlade, a onda i samo javne ustanove spomen područja Jasenovac nije pokrenuta inicijativa da se to promijeni. Da se cijela topografija spomen javne ustanove spomen područja iz kompleksa logora rekonceptualizira, obnovi i rekonceptualizira. Se odlučili da oni komemoriraju 28. Ovoga mjeseca i zbog tako zauzetih stavova svako je odlučio da uzme jedan dio toga bez dogovora nego prema svakom vlastitom odabiru. Mi smo dakle odlučili da budemo danas ovdje i da odavde krenemo u izgradnju te nove topografije koja nedostaje ovom kompleksu i odavde najavimo tu obnovu koju radimo zajedno sa javnom ustanovom spomen područja Jasenovac i sa vladom Republike Hrvatske. Doći ću sutra na komemoraciju i doći ću 28. Na, zajedno sa našim prijateljima iz koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj. Kako gledate na svu tu razjedinjenost opet, evo i 2022. Pitanje je kad će doći predsjednik države sutra, hoće li doći baš na obilježavanje u 10:30 sati. I što se tiče židovske, predstavnika židovske zajednice 28. i njihovih razloga zašto tad i zašto ne dolaze sutra, koliko to smatrate žalosnom činjenicom da je tolika razdvojenost i vezano za stav gospodina Krausa i koordinaciju židovske općine vezano za to što oni odvojeno će obilježiti komemoraciju? Mi smo imali, kao što sam rekao, 15. ovog mjeseca sastanak sa predsjednikom vlade i nadležnim ministrima i potpredsjednicima vlade koji je došao u zadnji tren. I da nije došao u zadnji tren, ta bi raslojenost bila i veća. Iako je došao u zadnji tren, taj sastanak je bio jedan od najboljih koje smo imali do sada. I najkonkretniji. Po svim pitanjima koja smo diskutirali, a pitanja su predstavljena u dokumentu koji se zove 10 točaka o Jasenovcu i drugim pitanjima odnosa prema žrtvama ustaškog režima i prema statusu tih žrtava i odnosu prema tom režimu samome i tom pokretu samome u Hrvatskoj. Sutra.
to što predstavnici židovskog naroda neće doći, ne treba nikome zamjeriti. Dugo se razgovara o tome da se obnovi, da se izgradi aneks u Jasenovcu. Jednako dugo se razgovara o tome da se promijeni postava. Tako da posjetioci znaju kakve strahote je tu bilo. Da se susretu za barem takvim iskustvom strahote da ga mogu ponijeti sa sobom, da ga mogu doživjeti. Preporuka da dolaze škole u Jasenovac. Poštuje se minimalno. U protekle dvije ili tri godine broj oni koji su posjetili, bilo je škole, bilo je druge grupe, posjetili je minimalan. 2019. godine je bilo 121 grupa koja je posjetila u toj godini. Od toga iz Republike Hrvatske 33, a ostale su iz drugih zemalja.